Danas, od svih njih, danas ovdje koje Aleksandra Trojica su živi. Sa velikim zakašnjenjem moram to reći, jer svih ovih godina bile su okrugle godišnjice 1991. i 2001. i 2011. Neki ljudi su s pravom odlikovani, neki su zaboravljeni. Nažalost, ovaj moj današnji čin neće do kraja popraviti tu sliku, opet su neki izostavljeni. Ljudi za koje sam na kraju ja odlučio, jer za to ja preuzimam odgovornost, mnogi predlažu, u ovom slučaju malo broj su predlagali, ali na kraju odluku moram donijeti ja, ta odluka se zaustavila na ovom malom broju dobrih ljudi. Kaže se obično da u velikim poduhvatima, u velikim procesima od povijesne važnosti sudjeluje malo dobrih, malo pravih ljudi. A few good men. And women. U ovom slučaju sudjelovalo je puno više ljudi. Još jednom, odabrao sam vas koji ste se u tim trenucima manje ili više svjesni, a svijest je tu sporedna, ali prvenstveno punog srca, borili za nešto što je ispravno, lijepo, plemenito za sebe, ali ne protiv drugoga. Ne s mržnjom, nego sa zanosom i poletom. Povijesti vas i vaših obitelji i onih koji nisu više među nama su različite, nisu iste. Povijest je takva. Valja, ljulja, kući, šumi, grmi, tutnji. I na kraju, kada se ta nevera i ti oblaci raziđu, sa neke distance shvatimo što je dobro i što je zlo. I što je naprosto obična ljudska slabost koja je u tim godinama također bila prisutna, i ljudski strah, i strah svih onih koji su se možda prepali, to je stalni čovjekov suputnik. Naprosto čovjek da se nikada otarasiti ne može. Nema više ništa bitno za reći. Ako u ovih nekoliko rečenica nisam rekao ništa bitno, onda bolje da nisam govorio. Vama hvala i čast što ste u tim trenucima bili hrabri, što ste, nakon svega, ljudima koji nisu bili najblaže rečeno korektni prema vama i oprostili i prešli preko toga i nastavili živjeti normalno, kažnjeni ste grubo, neki brutalno, pa Marko Veselica, brutalno. Sve u svemu, ovo je mali pokušaj i mali dug časti i znak pravde da se to ispravi. Ispraviti se neće nikada. Što je bilo, dogodilo se, ljudi žive dalje i žrtve i oni koji su za to odgovorni, neću reći počinitelji i krvnici, tako daleko neću ići. Hrvatska država je na kraju, evo sad će 30 godina, stvorena, u isto vrijeme obranjena voljom, snagom, zanosom, hrabrošću malog broja dobrih ljudi. Uvijek je to malo dobrih ljudi i tako danas, ovo malo broja dobrih ljudi, svjesan da izostavljam još neke dobre ljude, želim sve najbolje, zahvaljujem što su došli, zahvaljujem obiteljima i još jednom živjeli, živjeli još dugo i zdravo.